Hvala lijepo, četvrtinski okret u desno. Hvala lijepo, četvrtinski okret u desno. Hvala lijepo, četvrtinski okret u desno. Hvala lijepo, okret prema sudijama. Dupli biceps prijeda. Hvala, lak sprijeda. Hvala lijepo, grudi sa strane, bolja strana. Hvala lijepo, okrenite se leđima prema sudijama, dupli biceps sa leđima. Lat s leđne strane. Hvala lijepo. Tricep sa strane, bolja strana. Hvala lijepo. Stomak i noge. Hvala lijepo. Hvala lijepo takmičari, neka se pripreme za slobodni poziv. Prvi